I ovo je jako bitno. Primjena, svatanje prvo vjere, potom primjena. Da razumiješ ono šta od tebe traži zakonodavac, da to ispravno razumiješ i da to onda primijeniš na ispravan šta. Znači, to je ono što se traži od tebe. I zato je problematično. Imamo skupinu danas, veliki broj muslimana, danas općenito govorimo o muslimanima u svijetu, razumijeva vjeru po nečemu što je sekundarne prirode. Ne kažemo da je nebitno, jer u vjeri nije nebitno ništa. Ni onaj sunnet najmanji nije nebitan. Ali kada to stavimo negdje na ljestvicu prioriteta, onda imaju razlike. Pa su to ponekad ljudi shvatili da je dovoljno da mu bude srce čisto, da ne misli drugom zlo, da pomogne drugoga, je li tako? Neće uzeti njegov imetak, neće harama, da obavi bajram namaz, da pomogne u dovici, da pomogne gradnju džamije. Sve je to lijepo, sve to islam traži od čovjeka. Ali to ništa ne može nadomjestiti vjerovanje i to ne može nadomjestiti namaz i ne može nadomjestiti zekijat i ostale obaveze koje čovjek ima. Ne može nadomjestiti. I ne treba ljudima kazati nemoj to raditi. Međutim, nemoj slučajno da bi pomislio da je to dovoljno. Ali mnogo muslimana misli da je to dovoljno. A ima i oni koji još imaju pogrešnija objećenja od otih, koji smatraju da je dovoljno da on, ne znam, da kaže nešto se desi, da on, mašala, krcne, da ne bude kao danas mi jedan krcka. Ja došao sam kod jednog ljekarja, on, ja sam ušao kod njega, on meni, fino, selam, sve mi znamo se, onako, sve on selam zove, lijepo sve priča, ali on kad tebi, on krcka, kaže mašala i krcka, misli to krckanje, to nema ništa sa dinim slavom. To je uvedeno ili da prođeš negdje pored, ne znam, turbeta, da ubaciš par novčića ili da platiš nekome da prouči nešto mrtvom. To ništa nema sa dinim islamom. Ali ljudi to onda uzmu i stave to u kalup islama i to je njemu zamijenilo to što je negdje ubacio par novčića, a to je njemu zamijenilo i ovaj njegov namaz i njegov post i njegov zekijat i njegov hadž i tako dalje. To je pogrešno.